Krovinović, Mikanović širi ruke desno, ide se preko Bendraua, Bendrau za Kalinića, Kalinić, i to je gol, i to je gol, Radošević je skrenuo loptu u mrežu, ponovno vodi Hajduk. Ono što nije uspio iskoristiti Vujnović u 78. minuti, uspio je Nikola Kalinić, četvrti pogodak Kalinića ove sezone. Lopta Krovinovića za Bendraua, Bendrau proslijedio za Kalinića i iz naše kuta, iz naše perspektive činilo se kao da je Radošević to uspio nekako možda izbaciti van terena, odnosno u gol out, ali lopta ipak vara sve nas na zapadnoj tribini i ide u mrežu, završava u golu za 2:1 vodstvo Hajduka. Naš Željko Sopić je ostao bez dijelića odjeće u nevjerici.